Zdravo, moje ime je Davor Matošević i želim ti dobrodošlicu u novu epizodu podcasta. U današnjoj epizodi želim da pričamo o jednoj stvari za koju mislim da ima inače negativnu konotaciju i to naravno nepravedno, ali i razumljivo da ima takvu konotaciju, a radi se o disciplini. Disciplina je nešto što, kada samo izgovorimo, barem u mom slučaju, u mom odrastanju, u mom nekom iskustvu životnom do sad, uvijek je bila spominjano u nekom kontekstu nečega što neko drugi treba da te natjera da uradiš. Recimo, znate onaj termin kad kažu vojnička disciplina, što bi impliciralo da neki autoritet, vojni autoritet, neki naredni, kapetan, poručnik, treba da te natjera da nešto uradiš kako bi ti to onda usvojio i uradio. Naravno, imamo onu disciplinu na kojoj smo bili tjerani, hajdemo reći na neki način, to jest na koju smo bili učeni kao mala djeca i u školi da uradimo nešto što nam se u tom momentu nije radilo, jer nama se većinom u životu ništa drugo ne radi od onog što mi želimo i naravno idući kroz život imajući negativno iskustvo sa tim kada se čuje da za nešto treba disciplina nije čudo što dan danas nismo barem većina ljudi nije razvila taj osjećaj discipline kao nečeg, kao nečeg lijepog korisnog i dobrog za nas u svakom mogućem smislu još jedna od karakteristika discipline koja nije baš poznata ljudima je zapravo da nije nešto gdje neko treba da te tjera da nešto uradiš, nego disciplina treba da dođe iz nekog drugog mjesta, a to mjesto je ljubav prema sebi. I kada dođe iz tog mjesta, onda ima potpuno jednu drugu konotaciju, ima jedan drugi osjećaj koji se veže uz tu riječ i onda zapravo shvatiš da je to nešto što će te dovesti od tačke A do tačke B, to jest od onog što ti želiš u životu, pa do onog gdje na kraju želiš doći, jel? Jer dogod se mi uzdamo u svom životu da će neko drugi tu biti za nas, da će neko drugi da bude tu i prati šta mi radimo i shodno tome nam pravi neke korake u životu, nećemo daleko dospjeti jer boli koga briga za tobom. Nekako smo sve više ušli u neko doba gdje je ljudi sve manje gledaju jedni druge, svako sve više gleda sebe. Tako i ti moraš da pronađeš taj drive neki u sebi, da prelomiš, da shvatiš da ta disciplina koju očekuješ da ti drugi da, da ti drugi uputi na nju, treba da dođe iz tebe, iz skroz drugog mjesta u tvojoj glavi, srcu i duši, da shvatiš da ćeš jedino samo disciplinom, iz ljubavi prema sebi, uspjeti da napraviš bilo kakav rezultat u životu. Recimo da želiš da vježbaš. Ne možeš očekivati da ćeš ići će vježbat samo onda kada to imaš da radiš nekim, recimo tvojim prijateljim, prijateljicom, nevažno, jer šta ako sutra ona kaže, znaš, meni se ne ide, hoćeš i ti reći, pa okej, okay, neću ni ja. Vidiš, želim da ti pokažem kako kada ovisim o drugim ljudima, i ako svoju disciplinu vežeš uz druge ljude i ako ona ovisi samo o tome da li će i oni to htjeti, onda nećeš daleko dospjeti u životu jer šta ako se to osobi to ne radi, šta ćeš onda. Zato kažem, tu disciplinu moraš baš da osvijestiš u sebi, da shvatiš da sve stvari koje radimo u životu moraju da krenu iz te ljubavi koju osjećamo u sebi prema sebi, jer ako toga nemaš nećeš biti u stanju da daš sutra ljubav nekoj drugoj osobi, jer nećeš biti svjestan što znači voljeti sebe. Kako ćeš tek onda znati što znači voljeti drugu osobu? Jednom kada to osvijestiš, kada shvatiš da se ne možeš uzdati druge ljude da bi ostvario nešto što ti želiš, možeš ti tražiti neku podršku od drugih ljudi i okružiti se ljudima koji su sličnih interesovanja, ali šta ćeš ti konkretno urati ovisi samo o tebi i tvom osjećaju tog samopouzdanja u sebe. Naravno, ako vjeriš u Boga i u Boga, ali Bog nam je svima dao slobodu da mi od svog života napravimo tačno ono što mi mislimo da moramo. Čak i on te neće ufatiti za ruku, reći, hej, hej, he. obećao se sebi da ćeš danas teretanu, da ćeš uraditi XY stvar, nego će te pustiti da radiš tačno ono što si ti sebi naumio. Vidiš, znači, ipak je to samopouzdanje i ta samodisciplina i ljubav prema sebi prioritetna da si osvijestiš da bi krenuo sutra recimo želiš da upišeš skontaš da si fakultet koji si završio nije to zapravo bilo to nisi bio zadovoljan predavanjima nisi ništa naučio nigdje te, te nije doveo sad želi da upišeš neku novu edukaciju jedino je do tebe do te tvoje odluke i do dosljednosti koju ćeš dati u tu odluku da li ćeš ti to na kraju završiti i da li će to na kraju polučiti rezultat koji ti želiš Isto tako želim ti reći da disciplinu recimo možeš gledati kao neki mišić koji se gradi. To nije nešto, pogotovo ako nisi imao samo disciplinu i ako nisi nikad u životu stvarno ono izgurao nešto do kraja, neku, neku tvoju ideju, neku tvoju misao, ne, nešto što je samo tebi imalo smisla, onda ćeš iz početka malo da se pomučiš, ali sve je to za neko dobro. Isto tako mučiš se i u teretani kad kreneš tek da vježbaš mišići su ti nepostajeći, ili ako već ideš u teretanu pa onda si odmorio, ono nisi dugo išao pa ponovo krećeš kao da nikad nisi tu bio, moraš krenuti ispočetka početka. Međutim, discipliniranim radom, to je znači redovnim pojavljivanjem za sebe, ti polako vidiš kako se mišići učvršćuje, kako se pojavljuje, kako već postoji njegov oblik, kako postaje se veći, sve fleksibilniji, isto tako sa disciplinom. Ona iz početka bude malo traljava, malo hoće, neće, hoće, neće, međutim, ako ti ostaneš dosljedan to svojoj odluci i disciplinirano pristupiš svojim željama iz iste te ljubavi prema sebi koju sam već nekoliko puta spomenuo, onda ćeš vidjeti kako iz početka traljavo, a kasnije sve sigurnije, sve pouzdanije možeš da radiš i da ostaneš dosedan tome gdje si krenuo i tome što radi, o čemu god da se radi, nije važno. Ti najbolje znaš šta je to što ti želiš da postigneš u životu, da li je to da budeš bolji u nekom zanatu koji sad trenutno radiš, da li je to da budeš bolji u biznisu, da bolje pregovaraš, razgovaraš sa ljudima, da bolje izražavaš svoje misli, da imaš više novca. Šta god da je u pitanju, samo disciplina je ono što će te dovesti do tog što ti želiš zapravo. Isto tako kao što gradiš taj mišić koji sam malo prije spomenuo, disciplina se gradi tim redovnim pojavljivanjem, ali ne samo to, ima tu nekih subtilnih malih stvari koje sad naravno neću obuhvati sve u isto vrijeme, ali recimo ako si ti sebi zacrtao da ćeš od 11 do 12 sutra ili danas nešto napraviti, pored te discipline, pored te tvoje odluke, moraš paziti, zamisli neko te zomne na nešto baš u to vrijeme što ti je možda malo u tom momentu primamljivije ili ima neke veze sa nekim tvojim starim shvatanjem sebe i kako si ti sebe gledao u svom životu, šta ćeš onda da uradiš? Da li ćeš da kažeš, e, pa ovo mi pa primamljivije ovog što me ova osoba zove, hajde pomjerit ću ja ovaj taj svoj zadatak radit ću kao tri do četiri. Šta dobivaš? Dobivaš to da si opet sebe bojkotirao, otišao si na to nešto što je jednako lijepo tebi, ali nisi ostao dosljedan u toj odluci da ćeš baš tada da uradiš. Znači, reći ne je isto jednako važno za disciplinu kao i donijeti odluku da ćeš biti discipliniran. Također, šta ako ti se u tom momentu, taman ti kontaš, evo, odej, od 11 za 12 to da uradim međutim dolazi ona misla, joj, mrsko mi je, ne radi se to meni, Ma mislim da to ipak nije za mene. Ja sam to sebi u tom momentu mi se činilo da je to ok. Kad sam o tom razmišljao, ali sad mi se baš to ne radi. Šta bi sad da uradim? Da li je bolje možda da ipak ležim u krevetu i da nazovem nekog nije važno ili pustim sebi neku seriju. Šta fali? Baš je lijepa serija. Oda šta druga osoba radi. Nije važno moj život, to ću staviti na on hold, pa ću se kasnije posvetiti sebi. Vidiš, znači to su sve te neke dodatne stvari na kojima također treba raditi, kojih treba biti svjestan kada je riječ o samodisciplini da bi znao prevenirati, prepoznati i na vrijeme zaustaviti i shvatiti, ok, kako ću se ja osjećati kad budem gledao seriju, a kako ću se osjećati kad budem uradio to što sam naumio, što god je u pitanju, recimo teretana, odiću da vježbam od 11 do 12 ili učit ću danas ono što me zanima da bi bio bolji u tome ili tome od 11 do 12. Kako ću se osjećati? Ako odem gledat seriju, legnem, u tom momentu će mi možda biti, čak možda i ne i lijepo, bit ćeš isto ono tu, isto ubijen, sa vremena nećeš imati pojma šta se dešava, kada ćeš tuđe živote, šta drugi rade, poslije ćeš se naravno osjećati kao da nisi uradio ono što si zapravo sam ti ošćaš, neku grižnu savjest i vremenom će to u frustraciju, a u isto vrijeme, iako ti je mrsko, mogao si otići to uraditi i za promjenu imat dobar osjećaj, navalu endorfina, wow, izborio sam se sa sebe svaka čast, vidiš ja ovo ipak mogu, nije to tako teško kao što sam zamišljao, srećom ne posluša sam sebe i taj glasić u glavi koji uvijek svi mi imamo. Što kaže ovaj psihijatar iz jedne Netflixovog dokumentarca koji sam nedavno gledao, imamo tu nekakvu x mračnu stranu sebe koja uvijek želi da nas sabotira. Jednostavno moramo je biti svjesni i znati da je cijeli život borba sa tim x-ićem, to je s mračnom stranom, sjenom takozvanom u sebi koja nas želi namamiti na svoju stranu. To je ono, come to the dark side, we have cookies. U tom fazon nešto. U svakom slučaju, mislim da razumiješ šta ti želim reći. U tom isto momentu je jako dobro da se ne porediš sa drugim ljudima, jer svako ide svojom brzinom, svako ima svoju putanju. Ljudi često znaju, znaš, napraviti ti da se ošćaš kada su oni tu za tebe, kao da ti želi najbolje, ali zapravo svako želi najbolje samo sebi, svako će uraditi sve što može, samo da oni svoje želje to jest, da sve druge ljude podloži svojim željama. I ti to nećeš ne skontati, pogotovo ako nemaš iskustva, ako ne vidiš kako se drugi ljudi igraju, kako manipuliraju drugim ljudima. Mislit ćeš, vao wow, ovo je moj prijatelj, on želi meni najbolje, zapravo ne shvataš da cijelo vrijeme dok si ti ispunjavaš tuđe želje i, i volje i čeifove, ti zapravo se ne posvećuješ svojima. Zato tu moraš jako dobro da naučiš osještavati te neke momente, da vidiš ko ti tačno želi dobro, ko ti govori ono što bi sam sebi rekao, ko je tu Ko ti kaže, čuj, vidim da želiš sa mnom, ali ipak čini mi se da to nije za tebe. Ono što tebi treba sad, ipak mislim da si ti, malo prije si mi rekao da si nešto drugo htio, jel da? Zašto to ne odeš odradit, pa onda se možemo poslije družiti. To će ti recimo pravi prijatelj reći. Neće reći, hajde ti sa mnom, zato što je sad meni dobro, pa želim, treba mi neko da to podijelim s njim. Nego će ti reći, hej, posjetit će te na vlastite odluke koje si donio, koje si recimo podijelio s njim ili s njom. Nadam se da ti je sad nakon ove malo moje priče, ta slika o disciplini postala skroz drugačija, da ti ima skroz neki drugu konotaciju i više nema ono mora što da uradiš, zato što sam ti ja rekao, nego ima tu neku skroz drugi aureol ljubavi, poštovanja, odluke, samopouzdanja, dosljednosti. To je jedino što će te na kraju dovesti do bilo kojih rezultata u životu, a svi mi želimo zapravo da smo zdravi, da imamo mnogo novca, da smo okruženi ljudima koji su baš nakon po našoj mjeri, da se slažemo sa članovima porodice i nekako sve mi to zapravo i možemo, ali moramo sebi da izgradimo neke nove mišiće, da se odučimo od starih šablona i paterna koji smo se nametnuli, koji nam je možda neko i drugi nametnuo, pa se mi je nekako naučili na njih i da se zapravo naučimo na neke druge šablone koji će nam Život promijeniti, poboljšati i omogućiti nam sve to i financijsku slobodu i mir, mir u srci i u duši, i u glavi i u organizmu i ljepotu življenja i slobodu da mi zapravo imamo mogućnost upravljanja svojim životom koliko je to moguće u nekoj razumnoj mjeri, a da sve ostalo nema veze s nama nego ima veze s nekim tamo drugim. Zato ti želim da sad kad si ovo osvijestio i osvijestila ozbiljno razmisliš, šta je to zapravo što ti želiš u životu, šta je ona prava, najveća tvoja želja i da vjeruješ da je moguća, da je moguće ostvariti uz disciplinu, uz puno dosljednosti i ljubavi i da ćemo jednog dana, nakon što si poslušao ovu epizodu ili poslušala, da ćemo se čuti i da ćeš mi reći, hej, sjećaš se onda kad si ono rekao, baš te hvala na tome, to mi je pomoglo da uradim to i to, jer ja vjerujem da ti to možeš i ako ja vjerujem u tebe, onda radujem se tome da i ti povjeriš u sebe, i da bez obzira šta ti drugi ljudi govorili, šta se sad trenutno dešavalo u tvojoj sredini, možeš sve to nadići, uraditi stvari onako kako ti misliš da je najbolje jer jedino si ti pravo mjerilo toga šta je zapravo za tebe najbolje i šta je ono što tebi treba u životu hvala ti što si danas slušao ili slušala ovu epizodu bilo mi je baš čast da ti je snimim ovo je inače neki moj način da zaokružim u 2022. godinu razmišljao sam već neko vrijeme šta bih uradio i shvatio sam da želim od ponedeljka do petka ove zadnje sedmice 2022. godine da snimim svaki dan po jedan podcast i da te ga poklonim. I u njemu sam zaokružio baš one teme koje sam shvatio pišući Bilten već godinu dana, za koje sam shvatio da imaju najviše smisla, koje su meni najviše pomogla i koje će tebi najviše pomoći da izgradiš onako život kakav zaslužuješ i kakav ti sam želiš zapravo. Zato ti još jedan put hvala. Svima koji slavi Božić, sretan Božić. Nadam se da ga provodite u lijepom raspoloženju i da već imate neku sliku kakve ciljeve želite ostvariti u budućem periodu. A mi se čujemo svakako u sutrašnjoj epizodi, u utorak, kada ti donosim jednu novu temu koja će ti vjerujem biti jako zanimljiva. Čujemo se uskoro. čao čao.